Praznični dana nikome nije do slavlja. 325.713 Hrvata na burzi. Utjeha, porcija graha. U Sisku skromno. Kako slaviti dan rada u gradu u kojem od 35.000 stanovnika trećina ne radi. Prvosvibanjsku čestitku, skuplju struju i plin, lakše je podnijeti uz dobar čobanac i hladnu graševinu. Pa ja sam, hvala Bogu, bi te uzeo doma reme. Da ne sam puho od veselja. Znate li što je plufizam? Neobična sportska disciplina, bacanje kamenja u vodu. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, i sretan vam praznik rada. Najveća prvosvibanjska proslava već tradicionalno održana je na zagrebačkom Maksimiru. Podijeljeno je oko 40.000 porcija graha i isto toliko četvrtina kruha. Prije proslave sindikati su održali prosvjed na središnjem zagrebačkom trgu, uključujemo Eugena Husaka. Eugene, u zemlji s 325.713 nezaposlenih, malo je kome do slavlja. Pa da, slavlje je danas zapravo imalo poprilično gorak okus, jer teško se ovdje opustiti, ma kakav zabavni program bio, kad znaš da ćeš od danas živjeti teže, jer je sve poskupilo, odnosno poskupili su plin i struja. Zbog toga na trgu Bana Jelačića danas je održan veliki prosvjedni skup. 4 sindikalne središnjice odlučile su podsjetiti vladu da nisu očekivali čuda u samo 4 mjeseca, ali isto tako da nisu očekivali niti ovakav val poskupljenja. Sportskim rječnikom vladi su odlučili udijeliti opomenu pred isključenje, žuti karton. I što ste nam zaželjeli za 1. svibanj? Veći plin skuplji i skuplju struju. To je čestitka svima nama, radnicima, za 1. svibanj od vlade Republike Hrvatske. Ljudi, građani Republike Hrvatske, radnici, umirovljenici, studenti, školarci, probudite se, imate pravo od ove vlade tražiti bolje, jer vam je bolje i obećala. Eugene, a kakva je atmosfera u Maksimiru gdje se trenutačno nalaziš? Ovdje na Maksimiru, evo, prije nekoliko trenutaka završio je zabavni program. Ja ću se malo odmaknuti, pa možete vidjeti da se ljudi već pomalo razilaze i odlaze kućama. Više nema svirke, svira se samo sa razglasa. Prije nekoliko trenutaka također zatvorena je i ta popularna, već legendarna javna kuhinja u kojoj je danas podijeljeno 40.000 porcija besplatnog graha. I evo ovako malo za gurmane, jedan podatak, u njima je bilo skuhano 2 tone kobasica. Baš nije za slavlje, ali proslavit ćemo ga skromno, uz grah. Mogu oni nas valjati kak hoće, mi smo isplivali iz svega, znate? A i riješit ćemo ih se polako. Oni su sebi nagrabili, njima je dobro, a nama, kako nam Bog da, evo ovako. Grah je isto kao i prošle godine, ali su režije veće. Ja, došla sam na grahu, zato što nemam ovrha, mi je sela na mirovinu, sve država mi uzme. Pa kad bi razmišljali ono kako živimo, ne bi baš bilo za veselje. Ali pošto je ovak lijepi dan, onda se moramo malo veseliti. Praznik rada u Sisku, gradu s 35.000 stanovnika i više od 14.500 nezaposlenih, obilježen je skromno. Nikomu nije do slavlja. Građani tvrde, Sisak je grad slučaj. Proživljavaju najteže trenutke od Domovinskog rata. Već tradicionalno 1000 porcija graha čekalo je Sišćane na proslavi. Mnogi su došli i po jedini obrok u dan. Nisam željna graha, ali eto, doš ne bi pojela ako možemo dobiti. Situacija nikada nije bila lošija. Upravo danas poskupljuju plin i struja. Nemoguće, neizdrživo je. I mislim da se svi moraju zapitati, apsolutno, i ne samo u Sisku, u cijeloj državi, šta se dešava, kud sve ovo ide? Remene već stegnu dovoljno, sad ne znam da li ima rupa još, jel? Nema rupa više. Biće teško. Zar ova tišina to ne govori dovoljno? Pogledajte, mislim, praznik rada, nevjerojatno. Ko da smo nas provode. A tišinu je razbio ministar Maras, najavio je ulaganja, modernizaciju sisačke rafinerije i nastavak povezivanja Siska sa Zagrebom. Ova odluka oko poskupljenja nije laka, ali uvjeren sam da ćemo uspjeti i da će to biti jedna od posljednjih loših vijesti za građane što se poskupljenja tiče. Mnogi su neradni dan iskoristili za druženje uz roštilj na gradskom kupalištu. Ni ondje nitko ne vjeruje da se od rada još može živjeti. U Sisku će biti još više nezaposlenih ako se nastavi ovako kako se do sad radilo. To je neminovno. Ja vjerujem da će ljudi prihvatiti ovo stanje sad kako je.
i u roku par mjeseci, ako se nešto ne promijeni zbog ovog što se događa, tek će onda problemi nastati. Praznik je kojim bi radnici trebali slaviti rad, no zato imaju sve manje razloga. Predsjednik Vlade i SDP-a Zoran Milanović prvosvibanjski je dan proveo u Rijeci. Svoj je govor posvetio svima onima u Hrvatskoj koji nemaju posla i osjećaju se, kako je rekao, beskorisnima. Obećao je da će na mjestu svake tvrtke koja nestane izgraditi novu. Potom je zapjevao klapsku pjesmu. Poštenu plaću za pošten rad. To je sve što normalan čovjek želi i to je sve što normalna država i normalna politika mora osigurati. Recite joj da bez nje nestane su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge i radosti, i da je volim još, i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Na proslavi praznika na splitskom Marijanu ljudi su se skoro potukli za porciju graha. Intervenirati je morala i policija i zaštitari. Tamo je bila i naša ekipa. Sve je pratio Dominik Strize. Dominik, pripremljeno je više od 2000 porcija graha za Splićane, no očito nedovoljno. Neki kažu dvije, kuhar nam tvrdi 3000, ali sve u svemu premalo za okupljene na Marijanu. Svi su osim zbog fažula na poziv sindikata došli dati žuti karton vladi zbog mnogobrojnih stečajeva i likvidacija tvrtki, neisplaćenih plaća i strašne brojke od čak 46.300 nezaposlenih u županiji. Čekate red za graha? Čekam red. Mislite da ljudi čekaju jer su gladni ili je. Da? Gladni. Je. Čistim skale, primam socijalu i eto. Koliko je to novaca mjesečno? A do 1600, a 1250 plaćam stan, struju i režije 1400. Ostane mi 250 kuna i eto. I odjen u Karita sad i ko ručan. Pa mogu reći skromno. Radila sam u vrtiću i tako. A nisam gladna, ali skoro. Skromno. Ali navikla sam, mi smo stari, pošteni ljudi, pošteno navikli živjeti, nismo navikli na lopove, a ovo što su nam napravili, ni ova vlada, ni druga, niko nas neće ispraviti. Kad bi ovi vratili to što su pokrali, ova bi država prelijepa živjela lijepo. Dominik, mještani Dicma kod Sinja treći su put prosvjedovali protiv kamenoloma. Tako je, Ana. Kamenolom bi trebala otvoriti splitska tvrtka Lavčević u brdu Imberi, to neposredno iznad njihovih kuća. Aktivisti lokalne eko udruge javnosti su iznijeli kako smatraju dokaze koji će spriječiti još jedno uništavanje njihova kraja. Sve do sada napravljeno kada je o koncesiji Lavčeviću riječ, puno je nepravilnosti, poručili su ekoaktivisti. Sve te dozvole od ministarstava, od zaštite okoliša što su izdavali, to je sve falsificirano. Sama javna rasprava u tom kamenolomu uopće se nije održala u prostorijama općine Dicmo, nego u prostorijama Lavčevića u Splitu. Što je najžalosnije, mislim, niko iz Dicma nije ni bio prisutan tome, tako da mi nismo bili upućeni u to, uopće nismo znali ništa o tome. Načelnik podupire kamenolom i tvrdi da općina prema Lavčeviću nema ni vezu, ni obvezu, budući kamenolom je na državnoj zemlji. Javna rasprava je bila, to što su ne obavješteni, to je njihov problem, mislim. I vi ste vidjeli danas da je tu bilo nekih 50 ljudi što ne drži njihovu tezu da je cijelo Dicmo protiv kamenoloma. Dicmo treba biti mjesto ugodnog življenja, kažu prosvjednici. Mi sadimo tu, držajemo, vraćamo se. Ja sam jedan dan u Splitu, ja više sam ovdje nego u Splitu. Ovo treba biti golf igralište, privatno, da ljudi dolazu turisti sa Hvara i Splita, dođu ljudi uživati u Dicmu. Općina će se i nadalje boriti za radna mjesta, kaže načelnik, a nezadovoljni mještani borbu će usmjeriti protiv kamenoloma, tužbama, a ako treba i svojim tijelima. Prije točno 17 godina u samo 30 sati oslobođeno je 500 četvornih kilometara zapadne Slavonije. U akciji su poginula 42 redarstvenika. Oslobađanjem Okuća do 1995. godine i formalno je završena akcija Bljesak. 17 godina poslije briljantna akcija se ne zaboravlja. Kao ni oni najzaslužniji, vojnici i policajci. Njih 42 tijekom akcije izgubilo je živote. Njima u spomen svake godine cvijeće i svijeće državnog vrha, obitelji i suboraca. Sami sudionici ponosni su na akciju uz koju se nikada nije spominjao ratni zločin.
Dio stanovništva koje, kažem, susrećemo ovdje, uvijek nam zahvaljuju što smo našom nazočnosti ulijevali jednu sigurnost za njih, a i normalno osigurali da se oni vrate u svoje domove, da normalno žive kao i svi drugi ljudi. Treba sad ipak mladima pustiti da mladi krenu naprijed, da ne budu opterećeni ratom, ali ne smiju to nikad zaboraviti. U Okučanima, nekada središtu srpske pobune, danas živi više od 4000 stanovnika. U toj općini koja leži na panevropskom pravcu 5 razmišljaju o razvoju, povratku, suživotu. Uz obljetnicu Bljeska u Okučanskoj crkvi misno slavlje predvodili su požeški biskup Anton Skočević i vojni ordinari Juraj Jezerinac, a održane su i sportske igre vojnih veterana. Ni rastuća nezaposlenost, ni od danas nove više cijene struje i plina nisu mogli Požežanima pokvariti prvosvibanjsku feštu. Uz pjesmu i druženje njih više od 3000 barem je nakratko zaboravilo tešku svakodnevicu, a uz porcije najboljega slavonskog čobanca nitko nije ostao gladan. Iako je preko leđa prevalio više od 30 godina radničkog staža, Željko, kao i mnogi drugi koji žive od poštena rada, jedva spaja kraj s krajem. Može se još uvijek, očito, naša vlada tako misli, a bojim se da će to još i gore biti. Isto misli još jedan Željko. Remen je stegao do kraja, dalje ne ide. I ovaj praznik rada dočekao bez posla i plaće. Evo, moram naglasiti da je ovo 4. godina jubilarna, bezuspješna. Znači, potraga za posao, 0 bodova, 4. godina. Zato što je jako teško naći posao, a kad imate posao, teško ga je zadržati. U Slamonaca se ipak duh ne slama lako. Zato je svakidašnje breme problema danas na drugom mjestu. U sveštu barem se nakratko zaboravila i neugodna prvosvibanjska čestitka. Skupi struja i plin. Pa ja sam, hvala Bogu, bi te uzeo doba vreme. Da ne sam puho od veselja. Pa normalno, ljudi sutra kad dođu na posao bit će veseli, danas su jeftino pojeli, dobro su se proveli i provjeli će ta 3 sljedeća radna dana u sreći i veselju. Zato barem danas u Skotliće s domaćim čobancem i dobru graševinu nitko nije ostao prazna želuca. Na Skradinskom buku u Nacionalnom parku Krka je također veliki kotao pun graha. Lijepo vrijeme i snižena cijena ulaznice od 20 kuna privukli su u Nacionalni park 10.000 posjetitelja. Skradinski buk pod opsadom posjetitelja. Gužva i kod podjele graha. Vruće je, ali grah prija. Odlično, brate, ne kuva, ne perem, pijate i bukta. Super. Prija hrana, no ne i hrvatska stvarnost. Loše. Ne, ljudi radu, ne primaju plaću, žalosno, ali istinito. Naši vladari to neće ni da čuju, ni njih briga. To su lopovi. Oni gledaju samo svoje interese, ne naški radnički. Koji radnički? Nema radni, radnik je jadnik koji radi za 2000 kuna. To je radnik. Radnik koji će od danas uz nove cijene struje i plina jače stegnuti remen. Nema komentara. Pa mislim, s obzirom na ove, da mi uskoro ulazimo u Europu, a da nemamo europske plaće, mislim da je poskupljenje to još za nas pre rano. Mogućnost stezanja remena je neograničena. I uistinu jest kad to kažu ljudi koji primaju i do 1000 kuna manju plaću od hrvatskog prosjeka, kao što je slučaj s radnicima Šibensko-kninske županije. Mnogima je od njih redovna cijena ulaznice od 90 kuna u nacionalni park preskupa. Stoga ne čudi što 1. svibnja okupiraju Skradinski buk i za promjenu malo uživaju u njegovim ljepotama i besplatnom grahu. U Dubrovniku se organizirano ne slavi praznik rada, no zato je udruga ljubitelja hrvatskih tradicija i prirodnih ljepota nakon dugo vremena ponovno oživjela tradiciju prvosvibanjske proslave. Iako nas svi čudno gledaju kao da su došli partizani ili pioniri, ali mi smo čeli malo da se nešto događa, s obzirom da nema nikakvih festa, samo slušamo one političare, više su na vrh glave izišli. Pa malo da se zabavimo. Da to bude jedna hrvatska tradicija, jer ako može u svijetu, zašto ne i u nas? Hoćemo malo na izlet, proći nam lijepi dan, malo će se zapjevat, družit i proslavit dan rada. Na Stradunu čuđenje gostiju. Mnogi nikad nisu vidjeli ovako veselu prvosvibanjsku povorku.
U Argentini je slično, ali mi marširamo, idemo na trgove, protestiramo. Vesela se povorka uputila na otočić Supetar da bi proslavila praznik i zasadila sadnice. Sretni smo što možemo nešto učiniti pametno i dobro, eto. A tradicija je tradicija, pa nezaobilazni prvosvibanjski grah stiže pred slavljenike. Mi se vraćamo u svoju mladost, to je tako vrijeme onda bilo. Radili smo, ništa nam nije bilo teško. Ovdje nema prosvjeda ni pobune, jer praznik je festa. Zašto bi se bunio? Kome ćete se žaliti? Ko će vas zaštiti? Protiv koga ćete se? Neprijatelje nevidljiv. Jer taj je negdje na jahti nekoj koji upravlja s nama, sa vama, koji kreira sve. On je negdje na jahti, ko zna gdje je. Oni su na otoku i uživaju, slave i pjevaju. I došao nam danas svima prvi maj. Ja vam želim adio i pjesmi je kraj. Oj, la, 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 la. A sad o jednoj neobičnoj sportskoj disciplini. U Limskome kanalu skupina Istrana zabavila se plufizmom. Eto, to je plufizam. Bacanje kamena u vodu i osluškivanje zvuka koji taj kamen proizvodi kada pada. A taj zvuk nije ni pljus, ni pljas, ni plop, nego pluf. Pluf. Baš nekakav lijepi, topli zvuk. Pluf. I onda, da biš dobio taj zvuk, moraš jako visoko baciti kamen. On mora ići onako u paraboli visokoj. I u dublju vodu kad padne, on može napraviti pluf. Plufisti mogu biti svi, zaigrana djeca ili zaigrani odrasli, samo što oni preozbiljno shvaćaju igru. I vjerovali ili ne, pripreme im traju cijelu godinu. Naše lokve i treniramo i tako. Kako dobiti najbolji pluf? Ha, to je lutrija. Stoga je 20 plufista dalo sve od sebe. Dobre, dobre, dobre. Bit cijele igre povratak je u opušteno djetinjstvo. Pa su se Istrani na Limskom kanalu prepustili uživanju do kraja. Zbog produljenog vikenda cijeli je dan pojačan promet na autocestama i graničnim prijelazima na naplatnoj postaji Lučko za eventualne kolone dobro su se pripremili i otvorili više izlaza. Tako da dužih čekanja nema. Međutim, u večernjim satima moguće su gužve zbog povratka s odmora. Ako krećete na put, putujte sretno. Ako ste odlučili vrijeme skratiti uz male ekrane, učinite to upravo uz drugi program HTV-a. Ekipa regionalnog dnevnika želi vam ugodan nastavak neradnog dana. Doviđenja. U istočnim će krajevima prevladavati sunčano i vrlo toplo. Ipak ponegdje je moguć lokalni pljusak i grmljavina, osobito u poslije podnevnim satima, uz temperaturu i do 30 Celzijevih stupnjeva. Dosta sunčana vremena bit će i u sjeverozapadnim predjelima. Kratkotrajna kiša ili grmljavinski pljusak izglednija je u noći i ujutro uz prozno na oblačenje, potom ponovno tijekom poslije podneva. Biće malo manje toplo nego danas. I na zapadu zemlje u noći i ujutro prolazno više oblaka, ponegdje uz malo kiše, a potom pretežno sunčano, ali i dalje ne i posve stabilno. Vjetar većinom slab, samo prema otvorenome sjevernog Jadrana umjeren sjeverozapadnjak. Na srednjem Jadranu prevladavat će sunčano i vrlo toplo. Vjetar većinom slab, samo prema otvorenome umjeren sjeverozapadni. More većinom malo valovito, njegova je temperatura posljednjih dana ubrzano rasla. Sunčano će prevladavati i na krajnjem jugu zemlje, vjetar većinom slab sjeverozapadni, a najviše poslijepodnevna temperatura od 25 na otocima do 30 Celzijevih stupnjeva u zaleđu. Sunčano i toplo, no ipak malo manje toplo vrijeme nastavit će se i u drugoj polovini tjedna. Ipak i dalje neće biti posve stabilno, pa valja računati na mogućnost rijetkih lokalnih pljuskova.